Više što mislim da on skup koji je Domovinski pokret organizirao ovdje, međutim, nije došao gotovo nitko iz saborskih klupa, osim kolege Raskovića i jednog kolege iz PIXSELL-a. Kako komentirate? Mislim, juče su i Mostovci, a i ostatak Domovinskog pokreta izrazili želju i slaganje. Ja ću evo ponoviti isto što sam ponovila jučer. Mislim da teorijama zavjere, mislim da neznanstvenicima, onima koji ne slijede znanstvena dostignuća, nema mjesta u Saboru. Ovo je najviše predstavničko tijelo. Hrvatska općenito, ja evo kažem, stranka Centar je od samih začetaka stoji na temeljima znanosti i obrazovanja kao temelja svakog modernog društva. Za nas je zapravo sramota što se to dopustilo organizirati u najvišem predstavničkom tijelu. Dakle, Hrvatska se mora temeljiti na znanosti ako misli krenuti naprijed i ovo je zaista, evo, nemam riječi zašto je uopće dopuštena organizacija ovakvog jednog predavanja. Dakle, ono, ne znanstvenicima, onima koji šire teorije, zavjere, koji ne vjeruju u znanstvena dostignuća. Dakle, znanost nema vjerovanja u znanost. Znanost je temeljena na podacima i na činjenicama. Znanost one stvari koje ne zna otkriva i zna se postupak kako se to otkriva. Ne možemo vjerovati je li gravitacija radi ili ne radi. Ja? Skočite sa 9. kata pa vi ćete, ja ne vjerujem u gravitaciju. Dakle, zaista, evo, sramota što se tako nešto organizira u Saboru. Ne znam, evo, ne znam ko je dopustio, kažem, evo, čula sam jučer, za to mogu sad slobodno malo istražiti ko je uopće dopustio da se to tako organizira. Hoćemo sad, ne znam, organizirati i astrološke, ovaj, ono, gledanje u zvijezde ili, ne znam, babe Vange ovdje da drže u Saboru ove, kako se zovu, tribine i okrugle stolove.